Dakle, ja sam Jurica, ja sam ovdje ovog projekta. Radim na posao kolegica Martina. Ona radi sa selekcijom, sad ćemo objasniti to je to. I kolegica Adriana, vi možda znate. Dakle, danas u sklopu projekta Moj posao Job College. Moj posao, selekcije i udruge Institut za razvoj tržišta rada su došli u Slatinu održati radionicu za sve mlade nezaposlene. Radionica se sastoji od različitih dijelova. Najzanimljiviji dio je kako napisati životopis i zamolbu, kako se pripremiti za intervju za razgovor za posao, te još imamo jedan dio vezano za testiranje kandidata. Također izjavu, evo mislite da s vama prođemo što je predviđeno radionicom. Današnja radionica će imati svoju nekakvu follow-up radionicu koja će se održati u roku od mjesec dana. Dakle, svi mladi koji budu polazili ovu radionicu mogu se još uvijek priključiti za otprilike mjesec dana.